Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ovaj video zapis namijenjen učenicima 6. razreda, a tema mu je izricanje budućnosti futurom drugim. Danas ćemo naučiti razlikovati glagolska vremena za izricanje budućnosti, pravilno primjenjivati futur prvi i futur drugi u govoru i pismu, razlikovati prezent od futura prvoga i futura drugoga, te pravilno rabiti prezent svršenih glagola u rečenicama umjesto futura drugoga. Za rad su vam potrebni olovka i papir. Tijekom rada postavljat ću vam različita pitanja. Bilo bi dobro da odgovore na ta pitanja zabilježite u svojim bilježnicama. U tom dijelu video zapisa zaustavite snimku i odgovorite na pitanja u svoje bilježnice. Postoji li razlika u značenju među ovim rečenicama? Hrvoje će, kad bude uhvatio loptu, zabiti gol. Hrvoje će, kad uhvati loptu, zabiti gol. Hrvoje je, kad je uhvatio loptu, zabio gol. Hrvoje, kad uhvati loptu, zabije gol. Zaustavite video zapis na ovom dijelu i razmislite o tim rečenicama. Kada se događa radnja u navedenim rečenicama? Hrvoje će, kad bude uhvatio loptu, zabiti gol. Radnja se odvija u budućnosti. Hrvoje će, kad uhvati loptu, zabiti gol. Radnja se također odvija u budućnosti. Hrvoje, kad uhvati loptu, zabije gol. Radnja se može odvijati bilo kada. Svevremenost. Hrvoje je, kad je uhvatio loptu, zabio gol. Radnja se odvija u prošlosti. Jesu li svi glagoli u istom glagolskom vremenu? Hrvoje će, kad bude uhvatio loptu, zabiti gol. Će zabiti je futur prvi. Hrvoje će, kad uhvati loptu, zabiti gol. Će zabiti je opet futur prvi. Hrvoje je zabio gol i je uhvatio loptu. Glagoli je zabio i je uhvatio su u perfektu. Hrvoje, kad uhvati loptu, zabije gol, glagoli uhvati i zabije su glagoli u prezentu. Ostaje nam oblik bude uhvatio. O njemu ćemo danas malo više govoriti. Prisjetimo se glagolskih vremena koje smo do sad naučili. Jednostavna glagolska vremena su prezent, aorist i imperfekt. Zašto su jednostavna? Zato što se sastoji od jedne riječi. Složena glagolska vremena su perfekt, pluskvamperfekt, futur prvi i futur drugi. Zašto su ta glagolska vremena složena? Zato što se sastoje od dviju ili više riječi. Kojim glagolskim vremenima izričemo prošlost i sadašnjost? Prošlost izričemo perfektom, primjerice hodao sam ulicom, aoristom, rekoh ti da ću doći, imperfektom, nekoć davno bake pričahu bajke, pluskvamperfektom, bijah pjevala kad se odjednom pojavio. Te prezentom, prezent nije prošlo glagolsko vrijeme, no njime možemo izreći prošlost. Primjerice, jučer hodam ulicom i naletim na njega. Sadašnja su glagolska vremena, to jest sadašnje glagolsko vrijeme jest prezent, njime možemo izreći pravu sadašnjost, gledam u tebe, sada svi učimo glagolska vremena. Ili prenesenu sadašnjost, to jest svevremenost, ovdje uvijek vlada mir. Hrvoje, kad uhvati loptu, zabije gol.
Glagolska vremena kojima izričemo budućnost su prezent. Prezentom možemo kroz prenesenu sadašnjost također izreći budućnost. Sutra idem u školu. Te futur prvi, sutra ću ići u školu, treba ću ponoviti što smo učili. Vjerojatno ću hodati kući. I futur drugi. Odredite redoslijed radnji u sljedećim rečenicama. Ako budem pomogla u pospremanju kuće, mama će me pustiti k prijateljici. Posjetit ću te kad budem putovala prema moru. Doći ćete nam u posjet kad budete imali vremena. Dok budem putovala, igrat ću igrice na mobitelu. Čim se budem vratila, nazvat ću te. Zaustavite video zapis na ovom dijelu, prepišite rečenice i odredite redoslijed radnji. Ako budem pomogla u pospremanju kuće, mama će me pustiti k prijateljici. Koja se radnja dogodila prvo? Prvo je bilo pospremanje kuće, a zatim odlazak prijateljici. Posjetit ću te kad budem putovala prema moru. Prvo je bilo putovanje, a zatim posjet. Doći ćete nam u posjet kad budete imali vremena. Prvo trebamo naći vrijeme za posjet, a zatim idemo u posjet. Dok budem putovala, igrat ću igrice na mobitelu. Ovo su dvije istovremene radnje. Za vrijeme putovanja igram igrice. Čim se budem vratila, nazvat ću te. Prvo je povratak kući, zatim poziv. Futur drugi je predbuduće vrijeme. U rečenici kad se bude vratio, otići će na trening. Imamo dvije buduće radnje, no jedna od njih se odvija prije druge. Dok budem putovala, čitat ću knjigu. I ovdje imamo dvije buduće radnje, no traju istovremeno. Uočite razliku među sljedećim rečenicama. Čim bude uhvatio loptu, Hrvoje će pucati na gol. Čim uhvati loptu, Hrvoje će pucati na gol. Bude li pobjedio, svi ćemo se veseliti. Pobjedili, svi ćemo se veseliti. Zaustavite video zapis na ovom dijelu, prepišite rečenice i uočite razlike. Kojim su glagolskim vremenima izrečene ove rečenice? Čim bude uhvatio loptu, Hrvoje će pucati na gol. Bude uhvatio je futur drugi, a će pucati je glagol pucati u futuru prvome. Čim uhvati loptu, Hrvoje će pucati na gol. Uhvati je svršeni prezent glagola uhvatiti, a će pucati je futur prvi glagola pucati. Bude li pobjedio, svi ćemo se veseliti. Bude pobjedio je futur drugi, a ćemo se veseliti je futur prvi. Pobjedili, svi ćemo se veseliti. Pobjedi je prezent svršenog glagola pobjediti. Ćemo se veseliti je futur prvi glagola veseliti se. Futur drugi u rečenicama možemo zamijeniti prezentom svršenog glagola. No taj glagol mora biti istog značenja. Futur drugi nije zamjenjiv prezentom nesvršenih glagola. Primjerice, čim bude razmišljao o pobjedi, bolje će igrati. Glagol razmišljati je nesvršeni glagol. I ako ga pokušamo zamijeniti
U rečenici, prezentom, čim razmišlja o pobjedi, bolje će igrati. Prezent nesvršenog glagola ne može zamijeniti futur drugi. Ova rečenica nije pravilno napisana. A kako glasi futur drugi pomoćnik glagola? U prvom licu jednine imamo budem bio ili budem bila, budem htio, budem htjela. Tvori se svršenog prezenta pomoćnog glagola biti, u ovom slučaju je to oblik budem, i glagolskog pridjeva radnog, glagola biti i htjeti, bio, htio. Umjesto futura drugoga, pomoćnog glagola biti, najčešće rabimo samo njegov svršeni prezent. Primjerice, bude li Hrvoje dobar igrač, svi ćemo biti ponosni. Budem li znatiželjna, otkriću mnoge zanimljive informacije. Oblici bude i budem su svršeni prezenti glagola biti. Promotrimo rečenice u futuru prvome i futuru drugome. Sutra će biti lijepo vrijeme. Biće sunčano. U ovim rečenicama jedna je buduća radnja. Bude li sutra sunčano, svi ćemo uživati. Kad se bude pojavilo sunce, svi ćemo uživati. U rečenicama u kojem rabimo futur drugi, odvijaju se dvije buduće radnje, ili istovremeno, ili se jedna radnja odvija prije druge. Promotrimo sljedeće rečenice. Kad se vrati s nogometne utakmice, Hrvoje će proslaviti sa svojim prijateljem. Prepišite ovu rečenicu u svoje bilježnice i otkrite što je nepravilno u ovoj rečenici. Rečenica bi pravilno glasila: kad se vrati s nogometne utakmice, Hrvoje će proslaviti sa svojim prijateljima. U ovoj rečenici nedostajao je zarez. Ako je rečenica s futurom drugim ili svršenim prezentom na prvom mjestu, iza nje pišemo zarez. Hrvoje će proslaviti sa svojim prijateljima kad se vrati s nogometne utakmice. U ovoj rečenici imamo dvije pogreške. Promotrite rečenicu i uočite pogreške. Hrvoje će proslaviti sa svojim prijateljima kad se vrati s nogometne utakmice. Prva pogreška je pisanje infinitiva. Kada se na naglašeni prezent pomoćnog glagola htjeti piše ispred infinitiva na ti, infinitiv se ne krati. Druga pogreška je zarez tamo gdje mu nije mjesto. U ovom slučaju rečenica u kojoj je futur drugi nalazi se na drugom mjestu. To jest, ovdje nije futur drugi, nego je futur drugi zamijenjen svršenim prezentom. Dok se bude vratio, posjetiti će prijatelje. Kada se nenaglašeni prezent pomoćnog glagola htjeti piše iza infinitiva na ti, infinitiv se krati i piše bez i. Čim se bude vratio, posjetit će prijatelje. Ovdje je pogreška bila i uporaba veznika dok. Veznik dok rabi se za povezivanje dviju istodobnih nesvršenih radnji. Bolje ga je u ovom slučaju zamijeniti veznikom čim ili kad. Kad će se vratiti, posjetit će prijatelje. Kad se bude vratio, posjetit će prijatelje. Futur prvi nije pravilno upotrijebiti umjesto futura drugog. Pripremite sada svoje bilježnice i riješite sljedeći zadatak. Pišemo o budućim događajima.
Pokušajte napisati poruku svojim vršnjacima u kojoj ćete im objasniti kako pravilno koristiti glagolska vremena za izricanje budućnosti. U svojim savjetima koristite glagole u futuru prvom i futuru drugom, te u prezentu svršenih glagola. Upozorite ih i na pisanje zareza, te na i u infinitivu. Odgovorite s da ili ne na sljedeće tvrdnje. Zapišite tvrdnje u svoje bilježnice i obrazložite zašto smatrate da je tvrdnja točna ili netočna. Futur drugi može se zamijeniti prezentom svršenih i nesvršenih glagola. Ova tvrdnja nije točna. Futur drugi može se zamijeniti jedino prezentom svršenih glagola. Pravilno je rabiti rečenicu u kojoj dvije istodobne radnje izričemo futurom prvim. Ni ova tvrdnja nije točna, jer futurom prvim izričemo jednu buduću radnju, a drugu buduću radnju potrebno je izreći futurom drugim. Ako je rečenica s futurom prvim prije rečenice s futurom drugim, iza nje pišemo zarez. Ova je tvrdnja netočna. Rečenica s futurom drugim mora biti prije rečenice s futurom prvim. Tada iza nje pišemo zarez. Futur drugi rabi se u rečenicama koje imaju više od jednog glagola. Ova je tvrdnja točna. Pravilno je rabiti veznike kad i čim kada izričemo dvije istodobne radnje. Ova je tvrdnja netočna. Za izricanje dvije istodobne radnje rabimo veznik dok. Futur drugi rabimo u rečenicama u kojima se jedna radnja događa prije neke druge buduće radnje. Ova je tvrdnja točna. Futur drugi svršenih glagola možemo zamijeniti prezentom svršenog glagola istoga značenja. I ova je tvrdnja točna. Futur drugi složen je od svršenog prezenta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. I ova je tvrdnja točna. I na kraju, dopunite sljedeće rečenice glagolima u futuru prvom i futuru drugom. Glagol pomoći u prvom licu jednine, ti, ako, me, glagol zamoliti u drugom licu jednine. Ako, glagol pogriješiti u trećem licu jednine, glagol moći u trećem licu jednine, ispraviti pogrešku. Kad, glagol imati u prvom licu množine, novaca, glagol otputovati u prvom licu množine u Pariz. Zaustavite video zapis na ovom dijelu i dopunite rečenice. Rečenice glase. Pomoći ću ti ako me budeš zamolio. Ako bude pogriješio ili ako bude pogriješila, moći će ispraviti pogrešku. Kad budemo imali novaca, otputovat ćemo u Pariz. Zamijenite futur drugi u rečenicama svršenim prezentom. Pomoći ću ti ako me budeš zamolio. Pomoći ću ti ako me zamoliš. Ako bude pogriješio ili pogriješila, moći će ispraviti pogrešku. Ako pogriješi, moći će ispraviti pogrešku. Kad budemo imali novaca, otputovat ćemo u Pariz. Glagol imati nesvršen je glagol. Ne možemo futur drugi glagola imati zamijeniti prezentom svršenog glagola.
Pokušajte na kraju osmisliti nekoliko svojih rečenica u kojima ćete upotrijebiti futur drugi i futur prvi, a nakon toga futur drugi zamijeniti prezentom svršenog glagola. Sretno u korištenju glagolskih vremena za izricanje budućnosti. Doviđenja.